Stižu nam i saveti stručnjaka iz kompanije Agromarket. Setva kukuruza je tu, pred nama. Temperature zemljišta se polako, ali sigurno približavaju rasponu za setvu i pitanje je dana kada će ona otpočeti. Kukuruz se u Srbiji svake godine seje na površinama oko 1.000.000 hektara i daleko je najbitnija i najzastupljenija žitarica. Usev kukuruza je u fazama odmah posle nicanja veoma osetljiv i potrebno je pravilno, a pre svega pravovremeno pristupiti njegovoj zaštiti. Svima je poznato da konkurencija korova u najranijim fazama razvoja kukuruza može značajno umanjiti prinos. Značaj tretmana posle setve, a pre nicanja, nikako se ne sme zanemariti jer ova mera je osnova svake pravilne zaštite useva kukuruza. Topla i vlaga zima u značajnoj meri pogodovali su razvoju korovskih vrsta i moramo konstatovati da su se neki korovi, oni koji niču iz plitkih slojeva zemljišta, već pojavili na njivama. Osim toga, zajedno sa usevom kukuruza niču i ostali korovi koji su velika konkurencija usevu kako za vodom, tako i za hranjivima i svetlošću. Zbog toga nežne biljčice kukuruza u najranijim fazama mogu da zaostanu u razvoju i time pretrpe velike štete. Ovo, kao i činjenica da ima dovoljno zemljišne vlage, upućuje na to da će od velikog značaja biti zaštita useva posle setve, a pre nicanja useva. Činjenica je da je prva mera u neku ruku uslovljena prisustvom zemljišne vlage, ali čak i u sušnim godinama pre-M tretmani imaju oko 80% svoje efikasnosti. Za ove prve tretmane kompanija Agromarket u ponudi ima dva preparata čija kombinacija obezbeđuje čistu njivu upravo u najosetljivijem trenutku za useve, posle nicanja. Monte Terbis, primenjeni u dozama od 1,4 odnosno 2 litre po hektaru, svojim delovanjem suzbijaju izuzetno širok spektar korova. MOND suzbija jednogodišnje uskolisne korove poput semenskog sirka, muhare, livadske i prosa, dok je Terbis zadužen za regulisanje jednogodišnjih širokolisnih, odnosno takozvanih tvrdih korova, kao što je gorušica, štirevi, pepeljuga, čičak, kereće grožđe, divlja paprika. Ova kombinacija pokriva komplet spektar korova koji niču pre, u isto vreme ili neposredno posle kukuruza. Često nakon ovog tretmana samo jednostavnim korektivnim merama u suzbijanju višegodišnjih travnih korova dobijamo čist usev kukuruza bez prisustva korova. Danas smo svi mi svesni da je suzbijanje korova i useva kukuruza osnovna celokupne agrotehnike. Ova mera predstavlja zaštitu svega onoga što ulažemo u proizvodnju. A ove godine, zbog celokupne situacije u poljoprivredi, uložimo veoma puno, od semena, đubriva, goriva, pesticida i zaista mnogo truda i rada. Tretman posle setve, a pre nicanja useva kukuruza je osnovna i nezaobilazna mera zaštite useva. Ova mera nam daje dovoljno vremena da obavimo sve neophodne radove i da mirno sačekamo kasnije korektivne tretmane korova. Za tu namenu na našim površinama koristimo proveren i pouzdanu kombinaciju preparata MOND i Terbis. Primenjeni u količini od 1,4 litra MOND-a i 2 litre Terbisa po hektaru uvek imamo odlično delovanje na najčešće korove. Sa druge strane, dobra agrotehnika i osnovni zaštitni tretmani sa MOND-om i Terbisom suzbijaju dobro korove, pa nam je sama zaštita iz godine u godinu sve jednostavnija. Osnov za uspešne tretmane posle setve, a pre nicanja je pravilna i kvalitetna priprema zemljišta za setvu. Na dobro pripremljenom zemljištu koji ima adekvatnu strukturu tretmanom posle setve, a pre nicanja stvara se herbicidni film koji tu na površini zemljišta sačekuje ponike korova i suzbije ih onda kada su i korovi najosetljiviji. Suzbijaju ih odmah po nicanju. Kombinacija preparata MOND i Terbis obezbeđuje čist usev bez prisustva korova nekoliko nedelja posle aplikacije. Posebno se mora naglasiti da su aktivne materije preparata MOND i Terbis proverene i dokazane kao izuzetno efikasne i izrazito selektivne, pa ne ostavljaju nikakva neželjena dejstva na usev kukuruza, kao i useve koje slede posle kukuruza u plodoredu. I ono što je novo ove godine na tržištu za proizvođače koje se radije opredeljuju za gotove kombinacije, Agromarket u ponudi ima preparat MOND+, već spremljenu kombinaciju dva dobro poznata preparata MOND i Terbis, odnosno njihovih aktivnih materija. U proizvodnji kukuruza mora se voditi računa o svakom detalju, jer bilo koji propust može rezultirati problemom u proizvodnji i smanjenjem prinosa. Vodimo računa o našim usevima, jer oni će nam to vratiti na najbolji mogući način. dobrim prinosom i svojim kvalitetom.